Jeste li se ikada zapitali zašto određene biljke imaju tako snažan učinak na našu dušu? Zašto, kada upalimo svijeću pokraj neke tihe, zelene grančice, osjetimo prisutnost nečeg dubljeg, nečeg što nadilazi svakodnevno? Postoje trenuci u životu kada nas obične stvari, miris, svjetlost, tišina, povežu s vječnošću. I nije to slučajno. Otac Pio, čovjek koji je nosio rane Krista na vlastitom tijelu, znao je tajnu tih običnih, skromnih simbola. Znao je da Bog ne govori uvijek kroz grom i munje. Ponekad on šapuće kroz lišće biljke, ponekad on se skriva u plamenu svijeće. I upravo u toj jednostavnosti otac Pio je pronašao svetost. Postoji jedna biljka, nepretenciozna, nježna, a opet duboko simbolična, koju je otac Pio osobno blagoslovio i preporučivao. Njeno ime? Mirta. U kršćanskoj tradiciji mirta nije samo ukras, to je biljka koja simbolizira čistoću, milost, vjernost i tiho prisustvo Duha Svetoga. U drevnim vremenima mirta se koristila u vjenčanjima, u procesijama, pa čak i kod ukopa, uvijek kao znak Božje blizine. Za oca Pija mirta nije bila samo simbol, bila je sredstvo molitve. U njegovim najintimnijim razgovorima s vjernicima, osobito s onima koji su nosili velike terete boli, znao je reći: stavi mirtu pokraj svijeće, neka gori dok moliš, neka ti miris podsjeća na Božju prisutnost, čak i kad ti se on čini daleko. Jedna redovnica iz San Giovanni Rotonda, koja je godinama pospremala hodnike i tihe ćelije samostana, zapisala je u svoj dnevnik: kad bi otac Pio bio sam, često bi imao upaljenu svijeću i pokraj nje svježu granu mirte. Njegove usne su šaptale molitve, a u sobi bi se osjećao mir koji se ne može opisati riječima. Ali što to znači za nas danas? Znači da i mi možemo ući u tu tišinu. Znači da i mi možemo koristiti darove prirode koje je Bog sam stvorio kao most prema nebu. Neki bi mogli reći da je to praznovjerje, da je stavljanje biljke pokraj svijeće besmislen čin. No, tko to kaže, ne razumije dubinu simbola, ne razumije da srce koje moli traži oslonac. A kad ruke dotaknu nešto što je sveto, duša se lakše otvori. Zamislite to, mala soba, na stolu jednostavna svijeća, pokraj nje grančica mirte, možda još s kapima rose. Vi klečite, možda umorni, možda izgubljeni, a zatim šapćete: Oče Pio, moli za mene. Kao što si molio za tisuće, moli i za moje srce. I u tom trenutku ništa se možda ne mijenja izvana. Ali unutar vas počinje tišina koja liječi. Pisma koja su sačuvana u samostanu govore o desecima slučajeva gdje je otac Pio slao blagoslovljene grančice mirte ljudima koji su patili. Jedna žena iz Barija pisala mu je da ne može spavati zbog noćnih mora koje su je mučile godinama. Otac Pio joj je odgovorio kratko: upali svijeću, stavi mirtu, moli Ocu nebeskom. Mir će doći. I prema njenom svjedočanstvu, noć nakon što je to učinila, prvi put je spavala u miru. Nisu to čuda u hollywoodskom smislu, to su tiha, unutarnja čuda. To su iscijeljenja koja ne dolaze s bukom, nego s tišinom. Zašto baš mirta? U Bibliji mirta se spominje kao biljka obnove i nade. U knjizi proroka Izaije piše: mjesto trnja izniknut će čempres, mjesto koprive izrast će mirta. To će biti na slavu Gospodinu, za vječni znak koji se neće zatrti. Izaija 55:13. Otac Pio u svojoj dubokoj povezanosti s božanskim osjetio je tu simboliku. Znao je da gdje god raste mirta, ondje je poziv na novi početak, i zato ju je birao. Ne zbog njezine vanjske ljepote, nego zbog unutarnje poruke koju nosi. U trenucima sumnje, boli ili duhovne tame, otac Pio bi rekao: ne gledaj oko sebe, gledaj svijeću. Gledaj kako gori, kako daje sebe za svjetlo, tako i ti moli. A kada je pored svijeće stajala mirta, to je bio znak predanja. Znak da i ono zemaljsko može biti prožeto nebeskim. Zamislite sada sebe, kako večeras dok grad utihne sjedite u tišini, upalite svijeću, stavite grančicu mirte i ne tražite ništa veliko, samo tražite prisutnost
jer Bog dolazi onima koji ga traže skromno. I svetac poput oca Pija i danas može biti most između vas i onoga koji sve vidi, sve zna i sve liječi. Nastavi. Priče koje su se širile nakon smrti oca Pija nisu bile samo pobožne anegdote. Bile su to svjedočanstva, osobne ispovijesti ljudi koji su doživjeli nešto što nadilazi logiku. Među njima mnogi su govorili o čudnim, ali utješnim događajima koji su se dogodili upravo kada su, slijedeći njegov savjet, spojili molitvu, svijeću i biljku mirte. Jedna od najpoznatijih priča dolazi iz Torina, gdje je žena po imenu Elena, udovica i majka 3 djece, izgubila gotovo svu nadu nakon što joj je najstariji sin stradao u prometnoj nesreći. Bila je na rubu psihičkog sloma. Osjećala je kako gubi vjeru, povjerenje, pa čak i smisao života. Jedne večeri, listajući stari molitvenik koji je pripadao njezinoj baki, pronašla je umetnutu požutjelu kartu slikom oca Pija. Na poleđini rukom je bilo ispisano: "Uzmi mirtu, uz svijeću moli i bit ćeš uslišana." Bila je zatečena. Nije znala ništa o toj povezanosti, ali nešto ju je potaknulo da posluša. Te noći iz svog vrta uzela je malu grančicu mirte. Upalila je bijelu svijeću i sjela pred nju. Nije znala što točno treba moliti. Samo je šaptala: "Oče Pio, pomozi mi da izdržim, ne tražim ništa osim da mogu dalje." U satima koji su slijedili, kako je sama kasnije posvjedočila, osjetila je toplinu koja je ispunila sobu, iako grijanje nije bilo uključeno. Osjetila je miris tamjana i cvijeća, kao u crkvi, ali više od svega osjetila je nešto u srcu, tišinu koja liječi. U danima koji su slijedili, polako je počela ponovno moliti, ponovno razgovarati sa svojom djecom, ponovno vjerovati. Njezina priča nije usamljena. Iz Poljske dolazi svjedočanstvo jednog svećenika koji je, prolazeći kroz duboku krizu vjere, odlučio provesti tjedan dana u molitvenoj tišini. Sa sobom je ponio samo svijeće, krunicu i, neobično, nekoliko grančica mirte koje mu je darovala starija časna sestra iz Italije, rekavši mu: "Ovo je blagoslovljeno u San Giovanni Rotondu. Drži to blizu dok moliš." Svećenik je kasnije napisao: "Nisam doživio viđenje, nisam čuo glasove. Ali prvi put nakon mjeseci osjećao sam prisutnost, kao da nisam više sam." Tu je tišinu opisao kao glasniju od svih riječi, kao unutarnji poziv koji dolazi kada sve drugo utihne. Na Filipinima, u zabačenom selu gdje se štuje otac Pio, vjernici su počeli spontano okupljati grančice mirte u malim buketićima koje stavljaju ispred kipova svetaca. Mnogi svjedoče da se tijekom tih okupljanja osjećala neobična lakoća, a djeca, koja su inače bila nemirna, sjedila bi mirno tijekom molitve. Jedna majka svjedoči: "Moje dijete nije govorilo 3 godine. Nakon što smo svakodnevno molili u svijeću i mirtu, počela je izgovarati riječi. Nisu to bile čarolije, to je bila vjera." Neki bi možda rekli da su to puka slučajnost, da biljka ne može promijeniti srce, niti svijeća donijeti čudo. No kada se deseci, stotine pa i tisuće ljudi u raznim dijelovima svijeta počinju okupljati oko istog čina, molitve uz svijeću i mirtu, i kada svi svjedoče o duhovnim pomacima, teško je govoriti o slučajnosti. To postaje znak. Otac Pio nikada nije htio slavu za sebe. Govorio je: "Ja sam samo siromašan redovnik koji moli." No upravo u toj poniznosti leži razlog zašto su mu ljudi vjerovali, jer ono što je preporučivao nije bilo veliko, skupo ili nepristupačno. Naprotiv, bilo je jednostavno. Do te mjere da se činilo gotovo prejednostavno. Ali možda upravo u toj jednostavnosti leži snaga. U svijetu punom buke, tehnologije i stalne žurbe, povratak simbolima, svijeći koja gori tiho, biljci koja diše u tišini, molitvi koja se izgovara iz dubine, postaje čin otpora, otpor površnosti, otpor zaboravu. I otac Pio je znao da je Bog bliži nego što mislimo, samo ako otvorimo srce. Druga priča dolazi iz Hrvatske, iz okolice Sinja. Stariji čovjek, Ivan, izgubio je voljenu suprugu nakon 50 godina braka. Bio je shrvan. U trenucima usamljenosti često je sjedio u tišini,
Jednoga dana unuka mu je donijela malu saksiju s mirtom. Baka je to posadila prije nego je umrla, rekla mu je. Ivan je odlučio staviti tu saksiju pokraj svijeće koju je svakog dana palio u znak sjećanja. I tada je započeo vlastiti ritual, kratka molitva, tišina i prisutnost biljke. Nakon nekoliko tjedana kaže da se počeo buditi s osjećajem zahvalnosti, a ne boli. Počeo je pričati unucima o bakinim receptima, o njihovim mladenačkim danima. Srce mu se nije zaliječilo potpuno, ali više nije bilo slomljeno. Ova svjedočanstva, premda različita po jeziku, kulturi i okolnostima, imaju nešto zajedničko. Svi koji su se odlučili na ovaj čin vjere osjetili su da nisu sami. Da svjetlo svijeće, miris mirte i šapat molitve otvaraju vrata koja se ne otvaraju pukom voljom. Naravno, važno je naglasiti, mirta sama po sebi nije magična. Niti svijeća, ni molitva izgovorena mehanički neće donijeti plod. Ključ leži u namjeri, u vjeri, u otvorenom srcu, u tome da pristupimo tom činu ne kao formuli, već kao razgovoru. Kao što bi se dijete obratilo ocu s povjerenjem, ne tražeći uvijek rješenje, već jednostavno prisutnost. Otac Pio je znao snagu te prisutnosti i znao je da kada spojimo tri stvari, prirodu, mirta, svjetlo, svijeća i duh, molitva, ulazimo u prostor gdje Bog govori. I zato je govorio, moli s vjerom i čekaj u tišini, jer Bog nikada ne kasni. Možda se pitate, mogu li i ja ovo učiniti? Je li ova molitva s mirtom i svijećom rezervirana samo za one posebne ljude, za one koje Bog osobno dodiruje, ili je to nešto što može ući u život svakog od nas, običnih, svakodnevnih ljudi, onih koji nose tihe borbe u srcu? Odgovor je jednostavan, ali duboko istinit. Ova praksa pripada svima. Otac Pio nije birao po zaslugama, nije pitao koliko ste puta išli na misu, ni koliko znate iz Biblije. Pitao je, jesi li spreman otvoriti srce? Da biste započeli, ne trebate ništa osim tišine. Tišina je prostor u kojem Bog govori. Pronađite kutak svoga doma gdje se osjećate zaštićeno. Možda je to soba, možda samo stol ispred prozora. Neka to mjesto postane vaše svetište, vaš susret s nevidljivim. Uzmite svijeću. Može biti bijela, kao simbol čistoće. Može biti plava, u čast djevici Mariji. Upalite je polako, svjesno, kao što su to činili sveci. Plamen je simbol duše, vatre Duha Svetoga, ali i našeg predanja. Zatim uzmite grančicu mirte. Ako ne možete naći svježu, poslužit će i suha, ili čak samo nekoliko listića. Nije bitno u kojem je stanju, bitno je u kakvom je stanju vaše srce. Položite je pokraj svijeće. Promatrajte kako se njezini listići sjaje u svjetlosti. Osjetite njezin miris, blag, ali postojan. Zatvorite oči. U tom trenutku, u tom jednostavnom činu, vi stvarate prostor svetosti. I tada počnite moliti. Ne mora to biti duga molitva. Ne mora biti ni naučena. Može biti najjednostavniji vapaj. Oče Pio, pomozi mi. Ili, Bože, ovdje sam. Možete se obratiti djevici Mariji, Isusu, ili jednostavno ostati u tišini. U tom prostoru otac Pio je vjerovao, događa se ono nevidljivo. I premda možda nećete odmah osjetiti promjenu, znajte da ste učinili ono što mnogi zaboravljaju. Stali ste, poslušali, poklonili svoje vrijeme nebu. Jedna žena iz Dalmacije, Mara, pisala je svom župniku o ovom iskustvu. Nakon što je izgubila posao i supruga u istoj godini, osjećala se potpuno slomljeno. Nije imala snage moliti, nije znala što tražiti. Netko joj je rekao za ovu praksu. Isprva je bila skeptična, ali jedne večeri odlučila je pokušati. Svijeća, mirta, tišina i suze koje su tekle bez riječi. Plakala sam pola sata, a da nisam ni znala zašto. I onda samo tišina. Ali ne prazna tišina, nego ona koja liječi. Osjećala sam kao da me netko grli i znala sam da nisam sama. Nije se ništa promijenilo u njezinim okolnostima te noći, ali njezina unutarnja stvarnost se preobrazila. Otac Pio nas uči da ne tražimo uvijek velike znakove,
da molitva nije trgovina, ni sredstvo kontrole. Molitva je odnos. A kad taj odnos uključuje i darove prirode, kada gledamo na biljku ne samo kao ukras, nego kao znak Božje prisutnosti, tada priroda postaje saveznik u našoj vjeri. Mirta je više od biljke. Ona je podsjetnik da je sve stvoreno s razlogom. Da Bog koji broji naše suze, jednako tako poznaje svaki list koji pada. Kada stavimo mirtu pokraj svijeće, podsjećamo sami sebe da smo dio veće slike. Da smo povezani s milijunima drugih koji mole, koji trpe, koji vjeruju, da smo svi jedno tijelo u Kristu. I što se onda događa nakon molitve? Možda nećete odmah primijetiti promjenu. Možda ćete se i dalje buditi s istim problemima, ali nešto će biti drugačije. Počet ćete ih nositi drugačije. Imat ćete mir koji ne ovisi o okolnostima. I možda, kao što su mnogi svjedočili, osjetit ćete znakove, blagi miris gdje ga ne bi trebalo biti, osjećaj prisutnosti, toplinu u srcu. Ako vam se srce otvori, ako odlučite svakodnevno, barem nekoliko minuta, posvetiti ovom svetom trenutku, vidjet ćete kako se mijenjate. A s vama počet će se mijenjati i svijet oko vas. U vrijeme kad su mnogi zaboravili na svetost običnih stvari, kada tražimo čuda na ekranima i u senzacijama, ova praksa nas vraća izvoru. Svijeća, mirta, tišina i molitva. Učinite to večeras. Ne kao test, ne kao uvjet, nego kao dar. Dajte Bogu prostor da djeluje i vjerujte, Otac Pio vas čuje. Ako ste već isprobali ovu molitvu ili imate neko svoje sveto mjesto gdje pronalazite mir, podijelite to s nama u komentarima. Možda vaša priča bude točno ono što netko drugi treba čuti danas. Ako vam se svidjelo ovo putovanje kroz vjeru, mir i prisutnost, kliknite like, pretplatite se na naš kanal i ostavite komentar ispod. Neka ovaj prostor postane zajednica onih koji vjeruju da su čuda tiha i stvarna.